ga je pretvorio od jednog globaliste u zaštitnika Hrvata i hrvatske države i hrvatske nacije. Što Andrej Plenković stvarno nije nikad bio, niti će biti. Znači, pojavljivanje Zorana Milanovića postaje Andrej Plenković faktor koji štiti interes Republike Hrvatske, a svi smo dobro vidjeli u ovih 8 godina kako ih nije štitio. Opet ću ponoviti, preko granica nam prolazi ko kako hoće, uništava se selo, mladi nam odlaze iz države, gore nego za vrijeme Domovinskog rata, više je ljudi napustilo državu u tih njegovih 8 godina nego što su ih četnici potjerali od 1991. do 1995. godine. I znači, on se predstavlja da je on taj zaštitnik i da je on taj koji će stati na branik hrvatstva, da će on to nešto braniti pojavom Zorana Milanovića od 30 sekundi. A jučer, vidim da su mediji izravno i prenosili iz Lisinskog, ko da se ne znam što događalo, vidit ću hoće li prenositi se skup Domovinskog pokreta kojeg smo najavili puno prije HDZ-a i rezervirali dvoranu u 9. mjesecu za Lisinski, sada u sljedeću subotu, hoće li se tako prenositi i to, ali vidio sam ili pratio sam, imao sam, kažem, gdje pratiti na TV-ima, da je gospođa Šiprega sjedila u drugom redu HDZ-a, tamo kao počasna gošća, vjerovatno je u loži bio i Vojislav Stanimirović i Milorad Pupovac, i Plenković zapravo s tim pokazuje s kojim će smjerom i s čim ide na izbore i što nudi poslije izbora.